Nakon nešto više od 2 godine, energetska obnova zgrade Doma zdravlja Zagrebačke županije ispostava Zaprešić privedena je kraju. Riječ je o investiciji vrijednoj oko 4 milijuna i 800 tisuća kuna, a koja se provodila u okviru operativnog programa Konkurentnost i kohezija 2014-2020. Dom zdravlja Zagrebačke županije ispostava Zaprešić postao energetski učinkovit zahvaljujući operativnom programu Konkurentnost i kohezija 2014-2020. Projekt se provodio 2 godine, a obuhvaćao je kombinaciju građevinskih, strojarskih i elektrotehničkih radova, koji su rezultirali korištenjem obnovljivih izvora energije i velikim uštedama energenata uz optimalno ulaganje. Jednom se nalazimo da bi prije svega vidjeli što smo obnovili, a to je energetska obnova objekta Doma zdravlja ovdje u Zaprešiću, vrijednost ukupne investicije 4 milijuna i 700 tisuća kuna, od čega je pola fondovi Europske unije, pola proračun Zagrebačke županije. Mislim da na taj način obnavljamo značajni broj objekata. Time ćemo dobiti da će troškovi grijanja za ovaj objekt se smanjiti za 60%, a da emisija CO2 u prostor bit će manja čak za 80%. To znači da iza toga će biti manje plaćanja, pa ćemo ta sredstva moći namijeniti za neke druge nakane, ali i kvaliteta boravka kako osoblja, tako pacijenata u samom prostoru bit će daleko bolje i kvalitetnija nego je to bilo do sad. Energetski učinkovitu zgradu obišli su župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić, ravnatelj Doma zdravlja Zagrebačke županije Večeslav Bergman i gradonačelnik Zaprešića Željko Turk, koji nije krio zadovoljstva. Svakako da ovaj objekat i obnova energetske učinkovitosti ove zgrade je nešto što je Zagreb županije i napravio u Zaprešiću, prepoznavajući zapravo i veličinu ovoga prostora. Samo da podsjetim, ovo nije dom zdravlja samo u gradu Zaprešiću i za Zaprešić, on i za sve ove okolne općine Zaprešićkog kraja. To je skoro pa 60 tisuća stanovnika gdje je zapravo centralni zdravstveni objekat. Evo, možda samo da iskoristim priliku i da se zaista od srca zahvalim svim zdravstvenim djelatnicima iz ovog područja, dakle radnike ovog doma zdravlja, na izvanrednim i ljudskim naporima kako bi zdravlje naših građana, a u ovim uvjetima koronavirusa, bilo primjereno, jasno u datim okolnostima. Kvaliteta boravka osoblja i pacijenata će zasigurno biti mnogo bolje nego prije. No iako se domovi zdravlja u Zagrebačkoj županiji energetski obnavljaju, nedostaje im liječnika. Te tako raspisan natječaj za 4 deficitarna radna mjesta, 2 pedijatra i 2 ginekologa, za koja su osigurana sredstva od 790 tisuća kuna. Mi imamo u ovom trenutku iz europskih fondova plaćenih 16 specijalizanata, ali to je uglavnom 14 specijalizacija iz obiteljske medicine, 2 iz pedijatrije. U ovom trenutku županija je osigurala novce za 9 specijalizacija, 3 pedijatrije, 3 ginekologije, 2 radiologije i 1 fizijatriju. Natječaj je gotov, kandidati su u tijeku izbora. Ali još, osim toga, ove godine u proračunu Zagrebačke županije osigurana određena svota novaca, mislim oko 780 tisuća kuna, kao stimulacija za privlačenje gotovih specijalista. Specijalist vam nije roba u dućanu, da dođete, kupite specijalistu, imate ga. Znači, u njega morate ulagati najmanje 5 godina. Tu je jedna vrsta stimulacije koja je vrlo atraktivna. Dakle, županija osigurala novce za kupnju 4 automobila srednje klase koje bi ti budući zaposlenici, specijalisti, gotovi specijalisti koji bi došli raditi u dom zdravlja, imali na 24-satno korištenje. Županija je spremna sufinancirati kamate na kredite, stambene kredite, ako bi taj specijalist kupio nekretninu na području Zagrebačke županije. Spremna je do 1500 kuna plaćati podstanarski smještaj, dijete u vrtiću i tako. Jako ovak jedna atraktivna ponuda, ali slušajući malo i osluškujući, jer je taj natječaj permanentno vani, bojim se da niti te mjere koje su vrlo atraktivne neće polučiti rezultate kako očekuje. Osim u Zaprešiću, u protekle 3 godine sredstvima Europske unije su energetski obnovljene zgrade Doma zdravlja u Vrbovcu i Jastrebarskome. Ukupna vrijednost sva 3 projekta je 10 milijuna i 300 tisuća kuna. Zagrebačka županija ovih dana spremno s pripremljenom projektnom dokumentacijom čeka raspisivanje novog ciklusa europskih natječaja za obnovu zgrade javne namjene, a na koje planira prijaviti još 3 ispostave Doma zdravlja Zagrebačke županije u Samoboru, Ivanić gradu i Velikoj Gorici.